Danas smo čuli da je Šeksov kum Šeparović. Ovo Šeksov kum nije bezazlena poštapalica. To samo govori o tome kako je sustav postavljen. Jer Šeksov kum nije poslovođa zadruge u nekom zakutnom selu ili varoši, nego je predsjednik Ustavnog suda. I danas, ako sam dobro shvatio, a shvatio sam jer sam pročitao, se usudio komentirati kad će biti datum izbora. I da možda neće biti onda kad sam ja rekao. Samo naprijed. Dakle, ovo što su do sad napravili ima elemente državnog ustavnog udara, kao HDZ-ova korumpirana bratija. Datum izbora određuje predsjednik Republike, državni poglavar. To je suvereno pravo, ustavno pravo. Jasno propisano. Nikakav ustavni sud ne može svoje nečiste prste gurati u to. Ni u kojim okolnostima, osim, ne znam, elementarne nepogode koja bi zemlju dovela u situaciju da nema nikakve vlasti. Potresa od 10 stupnjeva, izvanrednog stanja koje nitko nije proglasio niti hoće. Tumačiti odredbu ustavnog zakona da ustavni sud može poništiti svaku izbornu radnju na način da može promijeniti datum izbora koji je odredio predsjednik Republike i zato ne odlazim s ovog mjesta. Inače bi se rado pohvatao s Plenkušenkom i HDZ-om u Zagrebu i u Hrvatskoj, ali moram biti ovdje ne zato da netko bude vrhovni zapovjednik, jer za vojsku ne brinem. Vojska je dovoljno zrela i tu su dovoljno formirani i odgovorni ljudi da mogu neko vrijeme teoretski i bez zapovjednika funkcionirati. Tajne službe isto tako. Razlog su upravo ovakve namjere koje čitam. Cijelo vrijeme ih čitam. Kada bih dao ostavku, istog trena bi iskoristili priliku da proglase izvanredno stanje i manipulirali sa datumom izbora i vjerojatno prvo raspisali u dogovoru s Plenkovićem nove predsjedničke izbore. Jer to radi vlada. To bi radila tehnička vlada, bez mandata. Ali bi to napravili i ljudi se nemaju kome žaliti. Osim Šeparoviću. Dakle, to je savršeno ono upleten mehanizam utjecaja i prijevare. I teroriziranje građana. Neka oni donesu, nek se usude donijeti odluku o promjeni datuma izbora, neće dobro završiti. Ja ću opet donijeti odluku. Istu. Pa ćemo vidjeti. Naravno, Državno izborno povjerenstvo je talac takve prakse. Ali građani će reći svoje. Jer ovo je histeričan, grčevit pokušaj da se osujeti volje ljudi. Ja nemam nikakve stvarne ovlasti, nemam novac, nemam silu, ne mogu, ne znam, izvest vojsku na ulice i kada bi bio toliko nesmotren ili šašav. Predsjednik ne može ništa. Oni traže predsjednika da tu bude nakon izbora da nekom da mandat. Pa to može napraviti iz Trina od Reinera. Osim ako se predsjednik nakon izbora ne ponaša kao Kolinda Grabar-Kitarović 2015. godine, kada je sluđena od nesigurnosti i izmanipulirana, tjerala zemlju na izbore nakon 40 dana. Isto ustavni udar. I formirala svoju nekakvu privatnu kabinetsku vladu. Ti ljudi nisu normalni. Ova izjava, ovo je krivično djelo, ova izjava Šeparovića i njegove bande, on bi mijenjao datum izbora koji je odredio predsjednik Republike, osoba sa izvornim demokratskim mandatom koji je na snazi, koji traje i koji je raspisao izbore u ustavnim rokovima. Ponovit ću, Ustav kaže da se parlamentarni izbori moraju održati u roku od 60 dana od dana raspuštanja Sabora. Tako sam ih i raspisao. Nikakva privatna klika i kumstvo supijanog ili pijanog Šeksa to ne može dirati. Naravno, oni uvijek bez posljedica mogu donijeti takvu odluku. I onda je zemlja u pat poziciji. A kad će to biti izbori ako neće biti 17. kako sam odredio? Kad? Ko će to odrediti? U kojem roku? Koliko dugo će zemlja biti bez vlade? Bez prave vlade? Ja ostajem predsjednik. Upravo zbog ovih stvari. Vidim ih, njušim ih, nanjušio sam ih. Kad će zemlja ići na izbore? Za mjesec dana kasnije. Kad odgovara Plenkoviću. Ili ćemo se sad strpiti pa priča ga 9. mjesec. Dakle, ti ljudi su kriminogeni u svojoj naravi. Šeparović i par ljudi oko njega nisu naročito pismeni, to nije ovdje ni bitno. Ovo je naprosto zla namjera da se zemlja destabilizira. A kao destabilizatora se proglašava čovjeka koji kao predsjednik Republike
ide pred volju birača, ide na sud, na odrišenje. To je sve. I zato što to predstavlja opasnost za HDZ-ovu kliku, mafiju, zločinačke organizacije, on će promijeniti datum izbora. Dakle, ovo je upozorenje svim građanima. Pružite otpor. Kako god znate. Ovo nisu normalni ljudi. I upravo zato ovo nisu normalne okolnosti. Ili kao što Plenković kaže, Ustav nas me obvezuje u normalnim okolnostima koje ja određujem ili negiram s normalnim ljudima. Naravno, psihijatrijski tim je tamo kod njega. U vojnoj bolnici, vjerojatno. I ja, Nadija, cijela familija radila kao kombinat za vrijeme socijalizma. To su činjenice. Opasni tipovi. Ne samo opasnih namjera, nego opasnih poteza. Dakle, ustavni rok je 60 dana. Jasan. U tom roku se izbori moraju održati onda kada to odredi predsjednik Republike. To je jedan. Dva, mutne i loše napisane odredbe Ustavnog zakona o Ustavnom sudu, ali ipak postoje o tome da oni mogu poništiti svaku izbornu radnju. Ovo nije izborna radnja. Izborne radnje su sve drugo. U Ustavnom zakonu ne piše da Ustavni sud može poništiti datum izbora. Lažu, izmišljaju. To je sve. To je sva istina. Stalno to radi. Kao što je ustavna odredba da predsjednik ne može obnašati ili obavljati nijednu drugu profesionalnu ili javnu dužnost, protumačeno je da ne smije ništa. Da ne smije sudjelovati ni u kampanji. Mada je sudjelovanje u kampanji jedno, a preuzimanje dužnosti nešto sasvim drugo, što jasno pokazuje i zakon o izborima za Europski parlament. Gdje se jasno luči sudjelovanje u kampanji, sudjelovanje na izborima i prihvaćanje mandata u Europskom parlamentu u kojem času prestaje predsjednički mandat. Sve je zakonodavac, ako ne direktno, a onda vrlo jasnom analogijom razradio u praktički zakonu istog roda, istog genusa. To nije dovoljno. Dakle, ono što ne piše da se ne smije, to se ne smije. Kolinda Grabar-Kitarović može ići po skupovima HDZ-a kao prisegnuta predsjednica, nikad to nisam napravio, nije palo na pamet. Imamo ozbiljnu krizu koju predvode, odnosno koje manipuliraju ljudi koji više nemaju šta izgubiti. Dakle, niko od njih više ne postoji, neće više ući u nikakav sud. I kad su dovedeni u takvu poziciju, kao glodavci kad ciče, spremni su na sve. Jer misle da za to neće odgovarati. Tu sam kao predsjednik da to zaštitim i to radim već neko vrijeme. To radim već neko vrijeme. Sada na jedan malo drugčiji način. Neortodoksan. Ali i dalje u okvirima sustava s ovlastima koje su ograničene. I nakon izbora moje ovlasti, kad kao strašno trebam, su male. Ako ćemo tumačiti Ustav onako kako piše. A piše da daje mandat onom ko donese, ko donese potpise, nego to ne piše u Ustavu, nego onaj ko uživa povjerenje većine zastupnika izabranih u Sabor. Vrlo jasno. Pa ako se to ne dogodi 30 dana, još 30 dana, pa onda možda neka druga osoba, to je kao nekakva ovlast, ali onda i tako sve vodi prema novim izborima. Dakle, predsjednik je jako ograničen onom što može i što smije i to samo po sebi govori da baš i nije toliko bitan i da to može odraditi svako. U protivnom, krši Ustav. Ništa nam ne fali, imamo sve jasno napisano, ali između toga i između istine i izbora se prepriječila jedna grupa kriminalaca. Nemam drugu riječ. Kriminalaca. To je to. Očekujete li možda? I ne možeš im u ovom trenutku naizgled ništa. Zato, ponavljam, po treći puta sam ostao predsjednik. Jer sam točno kužio šta namjeravaju. A sad je zmija pokazala svoju jezičinu, rascvalu, kao u priči o šumi Stribarovoj Ivane Brlić-Mažuranić, kad snaha, tako lijepo opisana, isplazi jezik kad vidi jaje. Do tad su mislili da je snaha. To je to. Zmijski jezik. Samo se usudite. Bando. Očekujete li možda...